Predsjedniče Čoviću, dobro večer i dobrodošli u emisiju iz prve ruke televizije Herceg Bosne. Hvala vam što govorite za naš program iz vašeg doma. Dobro večer, bolje vas našao i dobro razgovarati s vama. Danas ste imali videokonferenciju predsjedništva vaše stranke. Nakon toga objavljeno je priopćenje gdje ste reagirali dosta oštro na optužbe koje stižu iz Sarajeva. Navedeno je tamo da odbacili ste zapravo u tom priopćenju optužbe da vaši ministri nešto blokiraju u kriznom stožeru, u vladi. Možete li biti određeni na koje optužbe ste mislili? Pa naravno, mi smo danas održali 10. sjednicu po redu, drugu ovo videokonferenciju i 9. je bila tako organizirana. To će biti način naše komunikacije u vremenu koji je ispred nas. Vezano za različite komentare u javnosti, pogotovo tog političkog Sarajeva i te političke igre kojima se želi jednostavno na neki način suspendirati Ustav Bosne i Hercegovine, i po mjeri jedne osobe, jedne politike ili jedne stranke urediti izborne, odnosno ove stožere koji brinu danas kao krizni stožere u ovim kriznim koronavirusa. Mi smo poslali poruku i siguran sam da će Jelka Miličević kao zamjenica premijera i ministrica financija znati danas odgovor o pitanju kriznih stožera i tiskovna konferencija upravo o svim onim zločinima koje okružuju danas kako bi se na neki način profitirao iz jednog teškog situacije. Ministar unutarnjih poslova Aljoša Čampara večeras je izjavio da su ministri iz HDZ-a blokirali donošenje uredbe sa zakonskom snagom koja bi, kako je rekao, omogućila da oni koji krše mjere samoizolacije budu uhićivani i pritvarani. Je li to točno i ako je točno, zbog čega su HDZ-ovi ministri bili protiv te uredbe? Ima tu jako puno različitih komentara od tih Aljoša i sličnih drugih Aljoša koji se javljaju zadnjih 5 ili 6 dana, recimo kada je sličnu uredbu ili mnogo drastičniju uredbu donijela vlada Herceg-Bosanske županije, svi odreda su govorili da je to brutalno kršenje ustava ili što već kada je u pitanju političko Sarajevo. Podizali optužnice ili ne znam kako prijetili već predstavnicima kriznog stožera Herceg-Bosanske županije. Danas kad to isto žele ljudi iz Sarajeva, oni bi želeli u istinu, a ja to i razumijem, u ovim prilikama kad se ima jedno izuzetno krizno žarište, ovaj put nesigurnosno sa aspekta, ne znam, onih ratnih događanja, više ovo zdravstveno, da ponovno koriste one elemente moći na kojima se nosimo, mislim da to je zakon, sukladno ustavu, uvažavajući privatnost svake osobe i naravno uvažavajući sve zaključke i mjere koje donose krizni stožeri. I ne vidim nijednog razloga da se zbog toga neko opće ili da neko se poziva na blokadu takvih aktivnosti. Sve mora biti usklađeno, krizni stožer mora biti izbalansiran kroz ekspertno djelovanje, prije svega da zaštitimo naše ljude. A sve drugo i improvizacije koje je unutar sebe danas ima jedna struktura politička u Sarajevu koju predstavlja u jednim dijelom i gospodin Čapakovi problemi i ne želimo se s njima baviti na bilo koji način. Na noć je dočekan i zajednički sastanak stožera civilne zaštite triju hercegovačkih županija sa predstavnicima sveučilišne kliničke bolnice u Mostar koji je upravo završen u Mostaru. Kažu, vi pod krinkom koronavirusa želite neku uspostavu trećeg entiteta Herceg Bosne i ko zna što. Kako to komentirate? Pa evo, to dovoljno koliko ova bolest nije ostala samo na koronavirusa, koliko se ona širi u nekim drugim područjima. Kod onih koji ne znaju kako drugačije se suočiti sa ovim izazovima problema, pa šta još nije nego za jedno područje koje se veže za sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar da naprave jedan zajednički plan zbrinjavanja naših. Pazite, naša sveučilišna klinička bolnica koja je smještena u Mostaru pokriva naše područje, naših žitelja od Herceg-Bosanske županije, znači od Drvara, Glamoča, Livna, Kupresa, Tomislavgrada, preko zapadne Hercegovine do Hercegovačko-neretvanske županije. Čak i jedan dobar dio Republike Srpske, Hercegovački dio. Pa kuća logični prostor za komunikaciju, da se ti ljudi okupe da vide kako rješavati ove probleme, da ne prima pritiske na sveučilišnu kliničku bolnicu u Mostar, nego da svako odradi svoj posao. A što u tome neko vidi elemente zavjere, ja ću kazati da bolest nije zdrava pa ni ta i neću je drugačije komentirati. Mi ćemo nastaviti sa tim, bez obzira što neko govori, naš cilj je jedan, zaštiti naše žitelje, nemo bilo kako dalje širenje ove pandemije.
kako bi spriječili da imamo dalje ono eskalaciju, geometrijsku progresiju u povećanju broja oboljelih ili pozitivno na našim testiranjima. Nastavit ćemo dalje, pozivam i sve druge da se na taj način iniraju. Smisao predsjedništva HDZ-a je bio upravo u tome da sve naše institucije, horizontalno i vertikalno, izvršno od političke vlasti, djeluju srodno i zajedno kako bi zaštitili svaki život u Bosni i Hercegovini, bez obzira o kome se. Imali ste ovih dana dvije važne inicijative iz vašeg doma gdje se nalazite u samoizolaciji. Doduše, ova prva je bila razlog zbog čega ste otišli u samoizolaciju, sastanak s premijerom Plenkovićem, kojim ste izrazili solidarnost nakon strašnog potresa koji se dogodio u Zagrebu. Nakon toga uputili ste inicijativu ili jedan apel sa gospodinom Zvizdićem Briselu, predsjedniku Europskog parlamenta i predsjednici Europske komisije, gdje ste tražili da se Bosna i Hercegovina, ali i ostale zemlje Zapadnog Balkana izuzmu iz odluke o zabrani izvoza medicinske opreme. Je li ova inicijativa prema Briselu zapravo rezultat dogovora kojeg ste prethodno imali s predsjednikom Plenkovićem? Jedan od dogovora koji smo imali u Zagrebu tiče se i te inicijative i to je primjer kako mi trebamo raditi. Evo, tu smo na praktičan način pokazali, ja kao predsjedatelj Doma naroda, dok jesam, gospodin Zvizdić kao predsjedatelj Doma, kako zajedno možemo poslati jednu inicijativu, jedan apel predstavnicima Europske unije kako bi Bosna i Hercegovina sačuvala jedno svoje mjesto. Ne da se bavimo i ovom vremenu sami sobom, nego da pokušamo otvoriti vrata Europske unije i svih fondova koji postoje danas i zdravstveni i solidarnosti i svi drugih u Europskoj uniji i za Bosnu i Hercegovinu. S te strane je jedna velika zaruka misije Europske unije u Bosni i Hercegovini na pomoć koju sam uvjeren da će Hercegovina i na neki način Bosna i Hercegovina ima svoje mjesto u svim fondima Europske unije u teškim trenucima koji to. Za mjesec ili dva dana mnogi ljudi u Bosni i Hercegovini naći će se u velikom problemu. Neki već sada ostaju bez posla. Mnoge su poslodavci poslali na godišnje odmore. Neće u ljekarnama i trgovinama možda će postojati hrane i lijekova, međutim, mnogi ljudi neće imati novca da kupe ono najosnovnije. Što bi država već sada trebala poduzimati pa da se preduprijedi takva situacija? Pa evo, to pitanje koje ste i postavili je pitanje za ove sveznalce iz Sarajeva koji pokušavaju nešto usmjeriti u jednom drugom pravcu kada je pitanje optužba bilo koje vrste, naglašavanje nekih blokada i tako dalje. Da dok jedni, a to može biti samo struka, to mogu biti samo eksperti, brinu o našoj zdravstvenoj sigurnosti, da drugi moraju stvarati ambijent da imamo jednu solidarnost, jednu uzajamnu, povezano sa svim onima koji će biti u jednoj posebnoj potrebi. Mnoštvo ljudi danas ostaje bez posla, mnogi ljudi se prijavljuju u zavode za upošljavanje i danas institucije Bosne i Hercegovine na svim razinama, i Hercegovine entiteta i svima, moraju stvoriti dovoljno kapaciteta da mogu pomoći ljudima. S jedne strane, da vrlo jasno registriramo sve one koji su u potrebi, koji su ostali bez mogućnosti da kupuju robe i hranu i medicinske potrepštine, jer njih će biti. Nastojat ćemo čuvati da nikoli ambijentu koji će se povećavati cijena, da imamo te robe po tržišnim uvjetima, a s druge strane želimo stvoriti kroz odluke vlade i vlada na svim razinama sukladno nadležnostima da ti ljudi budu naš prvi prioritet. Jasno da ćemo težište sa političkog nekog nadmudrivanja, koji ima neki teže u posljednje vrijeme, preći na vrlo jasan plan kako u narednih mjesec, dva dana stvoriti jedan ekonomsko-socijalni ambijent koji može odgovoriti ovim izazovima pred kojim će se naći jedan dobar dio žitelja Bosne i Hercegovine. U jutrošnjem intervju u Hrvatskom medijskom servisu rekli ste da bi Bosna i Hercegovina već sada trebala početi razmišljati da proizvodi sama medicinsku opremu koja je evo sada neophodna i koju smo prisiljeni uvoziti, ali ne samo medicinsku opremu, već i hranu. Bojite li se da bi u nekom doglednom vremenu možda mogli biti prekinuti ti opskrbni lanci iz uvoza prema Bosni i Hercegovini? Ja osobno mislim da ćemo ove naše kanale komunikacije sa Europskom unijom očuvati. To su razgovori koji sam imao u Zagrebu sa gospodinom Plenkovićem i u vremenu mogućih najvećih iskušenja.
Ja nisam prorok pa da procjenjam da li će u narednih 10-15 dana biti vrh ove epidemije, odnosno pandemije u Bosni i Hercegovini i u našem okruženju, ali će biti mnoga iskušenja za one koji donose odluke. I svak se bavi prije svega svojim okruženjem. Moguće je da se u karanteni stave mnoge općine, županije i u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, nešto kako budu zahtijevale okolnosti, ali za to vrijeme ja sam uvjeren da opet možemo osigurati one osnovne stvari. Međutim, da bi mi brinuli o sebi, ne samo čekali da nam neko pomogne, ima dovoljno kapaciteta danas, dovoljno prostora da pokrenemo mnoge naše proizvodne kapacitete. U proizvodnji hrane imamo bezbrojne iskorištene mogućnosti, obzirom da je vrijeme evo sad proljeća, sjetve, jednostavno svi trebamo da se u tom smislu na neki način organiziramo, a isto tako kad je u pitanju lijekovi, kad su u pitanju oprema koja nam treba danas medicinska, spomenu proizvodnju, evo u Mostaru imate jednu od tvornica koja se bavi proizvodnjom odjela, odnosno svega ono što nam treba danas kako bi oni ljudi koji su izloženi pandemiji mogli se zaštititi, zašto kapacitet ne povećali 10 puta i da sami faktički u Bosni i Hercegovini brinemo o tome. Ne da čekamo da neko nešto donira iz svijeta, ti donati, one će biti, vjerujte mi, simbol, one će biti prije svega plod neke mogućnosti da neko nešto izlobira, ali svaki je okrenut danas sebi. Čitav svijet je danas u brizi, sve te opreme nema na bilo kojoj destinaciji u svijetu i logično je bilo da Europska unija zatvori se i štiti jednostavno granice Europske unije. Ja sam zbog toga išao gospodina Plenkovića da vrata Bosne i Hercegovine ostanu uvijek otvorena. To kažem što tražimo od drugih, moramo i sami pokazati jednu praktičnost, a mislim da zato imamo sve uvjete i materijalne i prostorne, kadrovske i ljudske. Ja imam pokazati da ovu energiju šimo na neke loše rasprave unutar sebe, nezavršenih političkih hirova u zadnjih 10 godina, danas smo u jednom pravcu da praktički svijetu smo sami sebe ustanjuju na drugi način. Proizvodnja hrane ima svoj mjesto, Hercegovina, proizvodnja medicinske opreme, nesagledi prostor i ako to budemo vješto organizirali i financijska sredstva koje dobijemo usmjerimo prije svega ka tome, onda ćemo sačuvati i ekonomsku i socijalnu stabilnost i zdravlje naših ljudi. Evo na kraju ovog kratkog intervjua, što možete poručiti onima koji nas sada gledaju? Pa poruka je jako mnogo. Ja neću u ovom zdravstvenom dijelu jer ste mogli čuti mnoge oni koji danas imaju što kazati, čak i različita promišljanja oko toga kako izaći na kraj sa ovom pandemijom. I s te strane, moja jedna vrlo jednostavna poruka, slušajmo savjete eksperata i ljudi koji su po ustavu donose odluke danas, to su krenuli od općina, gradova, županija do razine Bosne i Hercegovine. Sačuvajmo pribranost, vodimo brigu onima koji su danas potrebiti, a to možemo jednom solidarnošću, jednom socijalnom osjetljivošću između nas, preuzmimo odgovornost za sebe, a prije svega čuvajmo sebe, svoje obitelji, svoje najbliže na način da nećemo biti, da ćemo ostati doma, da ćemo poštivati s te strane mogućnost da na bilo koji način ne izložimo one kojima se treba danas posebno zahvaliti. Moja posebna zahvala svim liječnicima diljem Bosne i Hercegovine, svim onima koji su uključeni u medicinsku skrb za sve nas, ne samo za pandemiju, nego i sve one koji imaju kronične bolesti, koji su danas prisiljeni tražiti pomoć liječnika. Jedna neizmjena zahvala našoj policiji, svim onim volonterima koji pomažu, dobrim ljudima, koji pomažu onima koji danas nema ko priskočiti, našoj mladosti koji pozivam da se angažira, zaštiti do kraja, ali s druge strane da pomogne ljudima koji brinu oko nas. Znači, hvala jedno veliko svima onima koji moraju biti na svom poslu danas da bi mi mogli na neki način evo, biti tomu. Hvala graničnoj policiji Bosne i Hercegovine, našoj upravi za indirektno oporezivanje i mnogim drugima, sad bi mogao nabrajati, da jednostavno su u ovom teškom vremenu uspjeli se organizirati i pozivam sve nas. Ajmo dignuti razinu organiziranosti Bosne i Hercegovine na jednu mnogo veću razinu, ostavimo političke rasprave po strani, političko poentiranje na bilo kojoj osnovi u nekim nezavršenim BH projektima, ajmo se okrenuti kako zaštititi sve nas od ovog groznog iskušenja pandemije, a s druge strane ajmo pomoći našim ljudima kad ovo prođe, proće, da mogu normalno nastaviti saživjeti. Zato imamo kapacitet i intelektualnog i materijalnog, sve do nas. Predsjedniče Čoviću, hvala vam lijepa što ste govorili za program televizije Herceg Bosne. Veliko hvala vama i svima u radio televiziji Herceg Bosne. Hvala još jednom.